Iako je iza nas velika obljetnica 300 Tesinske alke, ni ove godine ne fali velikih fešta i velikih obljetnica. Ma kao što je 300. obljetnica Sinjske alke bila prelijepa i božanstvena, tako sam sigurna i ove godine 301. će biti jednako lijepa, bogata i posjećena. Znači 2016. godina jednako posebna kao što je bila i 2015. godina. U prošloj godini proslavili smo 300. obljetnicu Sinjske alke, a ova godina, znači u 2016. imamo obljetnicu krunjenja naše čudotvorne gospe Sinjske. S jedne strane, s druge strane, već smo proslavili 100 godina našeg dugogodišnjeg kluba NK Junak i zaista je bilo prelijepo. Po prvi puta izašla je knjiga Stotka junaka, gdje zapravo brojne generacije su obuhvaćene. Imali smo jednu jako lijepu izložbu, imali smo svečanu sjednicu, dvije utakmice, baš je bilo lijepo. Iako ovogodišnja alka nije toliko pompozno najavljivana kao na prošla, ja vjerujem da će biti jako puno gostiju i da će biti jednako onako i vatrena i ratoborna. Na, vjerujte mi da će biti jednako lijepa kao što je bila i 300. alka i božanstvena samo po sebi i zaista bit će, sigurna sam, bit će prekrasna. Moram isto tako primijetiti da ove godine ne manjka ni furešta u Sinju. Kako ste i to uspjeli da cijela ta priča se nekako malo digne na jednu višu razinu? Pa prošla godina je definitivno bila godina kad smo mi zapravo dobili platformu prepoznatljivosti i znači sad već imamo efekte na početku ovog ljeta kulturnog u 2016. Tako već danima kroz naš grad prolaze brojni turisti, gledaju zanimljivije i baš uživaju u našem gradu. Večeras je vama pripala čast podignuti zastavu koja je označila otvaranje kulturnog ljeta, to je dana Velike Gospe i Sinjske alke. Međutim, manifestacije nisu počele danas, one su počele već prošli tjedan. Tako je, manifestacije su počele prije 7 dana, a večeras imamo svečano otvorenje. Pozdravili smo naše sugrađane da pristupe našem svečanom otvorenju Dana alke i Velike Gospe. Ove godine, ja sam onako bacila oko na brošuru, sastavili ste stvarno hvale vrijedan program za svakoga po nešto, kako se kaže. Da, tako je, svake godine program je bogati, znači udruge se prijavljuju na naš natječaj. Ono što je specifično da svake godine imamo nove udruge koje promiču možda moderniju i suvremenu umjetnost, pa tako imamo i za mlade naraštaj bogatiji program po pitanju toga. A inače imamo ove tradicionalne udruge koje promiču tradiciju našeg kraja od davnih vremena. Nećemo sada nabrajati baš sve manifestacije, jer program ovoga ljeta jako je bogat i on se može naći na stranicama grada Sinja, ali ajmo spomenuti onako par najvažnijih, ono što se kaže što je forte. Ove godine je specifično to što smo imali proslavu 100 godina junaka i ove godine slavimo 300 godina krunjenja slike čudotvorne gospe Sinjske. I ove godine imamo program, znači, i za malu djecu i za sve naraštaje. Ono što vam mogu reći da dođete do Sinja, su ovo najljepši dani u godini koje mi imamo u našem gradu. Uz jako bogat kulturni program ove godine ne fali ni sportskih manifestacija u Sinju. Sve nekako započelo jednom velikom proslavom obljetnice 100. rođendanom vašeg nogometnog kluba. Da, evo, završili smo prošle godine sa 300 godina veličanstvene alke, a ove godine krećemo sa 300 godina zapravo slavlja u čast Gospi Sinjskoj kada je zapravo ona okrunjena i nastavljamo sa tim sportskim aktivnostima i ostalim kojim uistinu pokušavamo obogatiti taj program. Od samih sportskih aktivnosti zapravo ove godine možemo istaknuti 100 godina veličanstvenih, 100 godina junaka koji slavi ove godine. Evo, ja želim iskoristiti priliku čestitati zapravo svim junakovcima veličanstvenih 100 godina. Ja vjerujem da su oni zapravo popraćeni na jedan kvalitetan način u posljednjih 100 godina i da će zapravo doprinos tih sinjskih maligana i svih junakovaca je nastaviti istim žarom u sljedećih 100 godina. Uz zapravo tu veličanstvenu zapravo 100 godina kojim smo na jedan način, ajde mogu kazati, i otpočeli ove dane, imamo istinu pregršti ostalih aktivnosti od nogometnih turnira, malo nogometnog turnira sinjskih maligana, raznih natjecanja u Padobranskom kupu. Evo, mogu čak istaknuti jedno uistinu interesantno događanje, to je sam Aero Meeting. Ja vjerujem ove godine će biti on popraćen na još jedan kvalitetniji način. Pokušali smo uistinu zapravo da to podignemo na još jednu višu razinu. Sam organizator te manifestacije je u prvom redu Aeroklub Sinj, ali evo, grad mu daje ove godine podršku i ja se nadam da će to biti uistinu jedno veličanstveno događanje pred zapravo sam kraj tih dana Alke i Velike Gospe. Evo, iskoristit ću priliku i pozvat sve zapravo ljude iz ne samo Cetinske krajine nego i šire da poprate to događanje. U ovom bogatstvu manifestacija koje nas čekaju ovo ljeto u Sinju i turistička zajednica priprema tri poslastice. O kakve tri manifestacije je riječ i kad nas one očekuju? Tako je, turistička zajednica grada Sinja organizira tri manifestacije u sklopu dana Alke i Velike Gospe. Prva od njih nam je na rasporedu 4. do 6. kolovoza na trgu
dr. Franje Tuđmana. To je Sinjski sajam sela, sedmi po redu, gdje će biti bogat, dinamičan, kulturno-zabavni program sa izlagačima autohtonih proizvoda, starih zaboravljenih zanata. I mislimo da će svi biti jako posjetitelj zadovoljni i ispunjeni, jer imamo jednu humanitarnu karakteristiku ovoga puta, gdje imamo dijeljenje sinjskih specijaliteta po jako simboličnim cijenama, a sve ide u svrhu obnove vodotornja u Vukovaru kao simbolu hrvatskog zajedništva. Nakon toga vraćamo se u povijest, u daleku 1700 i neku godinu. Tako je, nakon toga 11. kolovoza imamo uprizorenje slavne bitke pod Sinjem, opsada 1715. gdje će, to je predstava sa dva čina, gdje znači imamo jako dinamično i zabavno uprizorenje opsade grada Sinja i obrane, njegove čudesne obrane pod gradom, tako da će u izvedbi znači Pučkog kazališta pod redateljskom palicom gospodina Rade Perkovića, a sve po scenariju Sinjana profesora Vele Borkovića. Ta manifestacija će biti čak na dvije lokacije i bit će tu i nekakvih junaka i kneževa i boraca i konja i svega. Tako je, to je veliki spektakl koji se održava već 11 godina za redom i nastavimo to što više i što realističnije prikazati, jer tom prilikom imamo dosta statista, konja, kočija, znači pravo upozorenje opsade i obrane grada Sinja. Kao što ste rekli, predstava se odvija u dva čina na dvije lokacije. Prvi čin se u 8.30 ovdje na Sinjskoj pijaci, a drugi čin je utvrda, znači Sinjska utvrda u 21.30. A nakon Dana grada i proslave Velike Gospe imamo jednu pravu glazbenu poslasticu. Tako je, 19. kolovoza na utvrdi Kamičak, znači u Novome ruhu imamo kuhački kvintet Kalamos, koji će nam izvesti repertoar, bogat, širok repertoar klasične i zabavne glazbe. Ono što će sve naše gledatelje zanimati, je li se plaća ulaz na sve te manifestacije? Sve manifestacije su besplatne, slobodan je ulaz, znači bit će nam jako drago ako svojim prisustvom uveličate naše događaje. Eto na vas, vojska strahovita!